Poštovani gledatelji, dobra vam večer. U dnevniku kanala RI večeras vam donosimo. Od ponedjeljka na online nastavu uz srednjoškolce prelaze i učenici viših razreda osnovne škole. Talasoterapija Opatija postaje sekundarni COVID centar. Predstavljena internetska platforma koja će poboljšati komunikaciju gradskih službi i građana Rijeke. U umjetničkom paviljonu Juraj Šporer otvorena izložba kojom se obilježava 175 godina brige o opatijskim parkovima. Rijeka je u zadnjem kolu skupine Europa lige došla do prve pobjede. Tome čak je u nadoknadi okrunio riječki europski put. Sutra pretežno oblačno vrijeme uz mogućnost mjestimične kiše. Puhaće slaba do umjerena bura. I danas visok broj novozaraženih u Primorsko-goranskoj županiji, čak 403 osobe. U riječkom KBC-u broj hospitaliziranih COVID pacijenata stagnira, te ih je trenutno na liječenju 133. Na respiratoru je 18 osoba. A na današnjoj sjednici županijskog stožera odlučeno je da uz srednje škole od ponedjeljka s nastavom na daljinu kreću i učenici predmetne nastave. Trend novozaraženih u Primorsko-goranskoj županiji i broj aktivnih slučajeva i dalje ide uzlazno. Današnji broj novo oboljelih je 403, dok je broj aktivnih slučajeva COVID-19 čak 3398. Nama se udio starijih osoba povećao sa onih 15% koji je trajao tijekom cijelog ovog drugog vala na 17%. Dakle, imamo određeni broj ljudi koji su zaraženi u domovima za stari, odnosno u socijalnim ustanovama. Međutim, također i tu moram naglasiti izvanrednu organizaciju toga sustava. Broj zaraženih u domovima za starije na području županije sada iznosi oko 80. Tri su završila u bolnici i od toga je jedan i preminao. Dakle, za te se ljude zaista skrbi na jednoj visokoj razini i to sve govori u prilog tome da se u ovoj teškoj situaciji još uvijek dosta dobro nosimo. U KBC-u Rijeka trenutno su hospitalizirana 133 COVID pacijenta. 18 osoba je na respiratoru, a jedna osoba je umrla. Brojevi u KBC-u stagniraju. Dakle, zadnjih nekoliko dana nemamo porast. Stalno smo približno na istim ili malo manjim vrijednostima. Međutim, kao što smo puno puta isticali, mi znamo da postoji određena odgoda i da porast broja pozitivnih nakon određenog vremena dovodi do porasta broja osoba koje imaju potrebu za hospitalizaciju. Što se tiče zdravstvenog osoblja, ono je za sada dostatno, zahvaljujući timskom radu, rekao je Ružić. Pozitivnih imamo stalno oko 5%, a ako tome dodamo samo izolacije, 7% djelatnika nam je izvan stroja. Mi smo uspješno to do sad pokrivali. Vlada je jedna velika solidarnost, jedan veliki samoprijegor i mislim da je taj osjećaj zapravo onaj koji meni daje cijelo ovo vrijeme optimizam. I zato se još jednom moram zahvaliti svim djelatnicima KBC-a. Unutar KBC-a formiran je popis zainteresiranih za cijepljenje protiv koronavirusa, no još uvijek nisu uključeni svi djelatnici, već oni koji su direktno u kontaktu s bolesnicima. To je negdje oko nešto preko 2000 zaposlenika i u prvom krugu je želju za cijepljenjem iskazalo 1100. Ja očekujem da taj broj od preko 50% anketiranih da će se u narednom krugu prijava i povećati. Na presici stožera iznijeti su postoci do sada umrlih osoba od COVID-19. Na razini Europe postotak je 2,5, u Hrvatskoj 1,5%, a u Primorsko-goranskoj županiji 0,7%. S obzirom na mogućnost većeg broja hospitaliziranih u županiji iz predostrožnosti, u talasoterapiji Opatija se otvara sekundarni COVID centar. Iako je sekundarni centar u prvom valu pandemije bio u Crikvenici, ovoga puta odlučeno je da to bude jedan kat opatijske bolnice.
Talasoterapija Opatija u ovom trenutku ima prostorne kapacitete, ima kadrovske kapacitete, ali ima i svu onu drugu infrastrukturu koja potencijalno lakšim do srednje teškim bolesnicima treba. To je rengen, to je respirator za nevolju, nema ih puno, ali u slučaju pogoršanja on se može odmah primijeniti. To je akutni odjel sa intenzivnom jedinicom. Izdvojili smo zapravo za sada 35 postelja. To su potpuno izolirane postelje u određenom dijelu zgrade. Ističem to zato jer će naravno biti postavljena pitanja što je sa drugim bolesnicima, na koji način se vrši zaštita. Ja evo s ovog mjesta kažem da su svi ostali potpuno sigurni, da je ustanova uvijek pokazala visoko profesionalni rad, standarde, prema tome dajem garanciju da svi mogu spokojno doći na one svoje pretrage, intervencije i sve ono što radimo u akutnoj kardiologiji u ovom trenutku. Viši razredi osnovnih škola zajedno sa srednjoškolcima u ponedjeljak prelaze na online nastavu. Izuzetak je Opatijska osnovna škola Rikarda Katalinića Jeretova, koja jedina zadržava A model nastave, dakle u učionicama. Broj razreda u samoizolaciji u Primorsko-goranskoj županiji sve je veći. 143 razreda, od toga 110 u osnovnim školama, 33 u srednjim školama i to je ukupnosti 7,6%. Stoga je Županijski stožer civilne zaštite donio odluku da od ponedjeljka 14. prosinca pa do kraja polugodišta 23. prosinca na online nastavu u srednjoškolce prelaze i stariji osnovci. Najviše zbog organizacijskih momenata, jer je u školama i zaraženih nastavnika malo je teže organizirati nastavu i tehničkog osoblja. Također ću istaknuti da i grad Rijeka i grad Crikvenica također su predložili prelazak na model C za svoje osnovne škole od 5. do 8. razreda. Jedina škola koja će zadržati nastavu u učionicama je Opatijska osnovna škola Rikarda Katalinića Jeretova. Moram naglasiti da su ravnatelji osnovnih škola uvijek bili protiv modela C, jer ništa ne može zamijeniti neposredni rad učitelja i učenika. Do ovih dana, kada se u školama pojavljaju situacije kada učitelji i učenici odlaze u samoizolaciju ili su pozitivni, pa imamo problema u organizaciji same nastave. Osim nastave koje ide online, dakle u virtualnom okruženju, biti i dio nastave koje će ići u praktičnom, dio strukovne nastave koja će se odvijati u zapravo realnom okruženju. Do kraja polugodišta nastavu u učionici pohađat će samo učenici razredne nastave. S početkom drugog polugodišta, 18. siječnja, svi bi se učenici prema sadašnjim planovima trebali vratiti u školske klupe. Pročelnica Edita Stilin osvrnula se i na medijske natpise oko bivšeg načelnika stožera Marka Borasa Mandića. Prethodni načelnik Marko Boras Mandić u sva naša nastojanja kao struke nije nas uvažavao, niti stav ravnatelja, niti stav osnivača, niti stav Ministarstva znanosti i obrazovanja, niti je s ikim komunicirao i donosio je svoje odluke isključivo samoinicijativno, njima izlazio u javnost, zbunjivao, bez da se dogovarao na svim razinama kao što mi to danas ovog trenutka činimo. Župan Komadina je u tom slučaju ipak uvažio mišljenja ravnatelja i struke, te im tako dao prednost pred politikom, objasnila je Stilin. U centru Rijeke na Koblerovom trgu u zgradi Jadroagenta danas oko 13 sati došlo je do požara. Vatra je izbila na 5. katu, a zaposlenici su evakuirani. Požar su ugasila 4 vatrogasna vozila sa 16 vatrogasaca. Srećom, nitko nije ozlijeđen. Nastala je samo materijalna šteta. Požar je ubrzo lokaliziran, a o uzroku će se znati po završetku istrage.
U gradskoj je vijećnici danas održana prezentacija sustava Gradsko oko. Riječ je o novoj internetskoj platformi koju je razvila riječka tvrtka Re-Ingnet, koja će omogućiti bržu dvosmjernu komunikaciju između gradskih službi i građana kako bi se otklonile manje komunalne nepravilnosti. Problemi s javnom rasvjetom, nepropisno odbačen otpad, grafiti, vandalizam, oštećenja asfalta ili prometnih znakova samo su neki od komunalnih problema koje građani već od danas mogu prijavljivati nadležnim gradskim službama putem aplikacije za mobilne uređaje ili putem internet stranice. Direkcija za komunalno redarstvo će zaprimati sve te prijave i postupati po njima, znači dva administratora koji će prosljeđivati na dalje rješavanje komunalnim trgovačkim društvima u čijoj nadležnosti je predmetna problematika. Korištenje aplikacije je vrlo jednostavno. Nakon njenog preuzimanja i pokretanja, korisnik se mora registrirati, prijaviti i opisati problem, priložiti fotografiju problematike i navesti njenu lokaciju. Unutar sustava za građana postoji 4 osnovne grupe. To su komunalni problemi, čistoća, prometni problemi i, da nije sve crnjak, pustili smo i grupu pohvala, znači može se i pohvaliti gradsku upravu u tom pogledu i na taj način se zaprimaju prijave u jedan, ja ću reći, sandučić gradske uprave. Svjestan sam da će tu biti puno onih stvari koje nisu u nadležnosti grada jer se nešto nalazi na privatnom terenu ili nije na javnoj površini. Dio takvih primjedbi će naravno biti prosljeđivan onim koji su nadležni. No, u svakom slučaju, korisnik koji to pošalje mora dobiti nekakav odgovor ili da je to proslijeđeno na odgovarajuću adresu ili da će biti sanirano. Nažalost, vandalizam je u gradu sve prisutniji. Ono što je najviše prisutno je uništavanje urbane opreme vezano za autobusne čekaone, vezano za spremnike, za kante, košarice, za otpad. Posebno su aktivni grafiti vezano za fasade i razne javne površine. Zatim, u zadnje vrijeme sa tendencijom stalnog porasta divlji deponi, iako se to ne bi očekivalo s obzirom na politiku odvojenog prikupljanja otpada. Svi građani koji nemaju pametne telefone, uočeni komunalni problem mogu prijaviti putem besplatnog telefona 0800 5100 ili Direkciji za komunalno redarstvo grada Rijeke. Svjetska zdravstvena organizacija još je 1995. godine pokrenula globalnu inicijativu za smanjenje preventibilnog gubitka vida i pozvala sve zemlje da daju svoj doprinos ovoj inicijativi. Udruga I djeci s ljubavlju Rijeka odgovorila je na poziv projektom Želimo vježbati vid, u sklopu kojega je danas predstavljen edukativni crtani film Otvori oči. U oči blagdana Svete Lucije, zaštitnice slijepih i slabovidnih, Udruga I djeci s ljubavlju Rijeka predstavila je edukativni crtani film Otvori oči. Crtić je namijenjen djeci predškolske i školske dobi, njihovim roditeljima, učiteljima i odgajateljima, a možemo ga preuzeti na YouTube stranici udruge. Poanta ovog edukativnog crtanog filma je da roditelj sa svojim djetetom još jedanput pogleda crtani film i odgovori na neobavezan upitnik. Dijete vrati upitnik u ustanovu i dobije na poklon naljepnice. Upitnik je namijenjen cijeloj populaciji i može ga ispuniti tko god želi. Ovo je jedno istraživanje gdje naši podaci direktno idu u Nastavni zavod, u Ministarstvo zdravstva i u IAPB Onlus, koji su članovi Svjetske zdravstvene organizacije, tako da u Hrvatskoj ne postoji taj ogranak istraživanja. Projekt za krajnji cilj ima otvaranje i opremanje kabineta u Rijeci za rehabilitaciju djece s poteškoćama vida i podržale su ga brojne jedinice lokalne samouprave s područja Primorsko-goranske županije. Nažalost, broj slabovidne djece je velik i roditelji na pregled ne moraju čekati do njegove treće godine života. Jer roditelj ne zna informaciju da se i prije treće godine može obratiti ne samo neonatologu, nego svome liječniku da zatraži uputnicu ako sumnja na neke, rekli bismo, probleme, da ide na pregled. Udruzi u radu pomažu i mnogi volonteri. Volontiranje je rad oživljenja. Kad znaš da pomažeš potrebitima,
To je veliko zadovoljstvo. Evo, ponovo apeliram, nek nam se pridruži građanstvo kogod želi ovu krasnu udrugu. Članice udruge i djeci s ljubavlju pozvale su sve udruge pojedince da im se pridruže i istakle važnost ranog pregleda vida, odnosno ranog otkrivanja slabovidnosti kod djece. Susjedstvo Turnić-Mlaka, jedno od 27 susjedstava EPK, predstavilo je program Centar Svemira, kroz koji su izložene brojne umjetničke i znanstvene inovacije. Program Centar Svemira predstavlja radove polaznika Meet Laba na temu inovacija robotike, analogne fotografije i radioamaterizma. Ono što je susjedstvo radilo i što, čime se prezentira su zapravo i neke tehničke inovacije i kombinacije umjetnosti i znanosti i radovi polaznika majstorskih klasa koje su provođene tijekom studenog i prosinca. Ovdje je 8 prostorija i u svakoj prostoriji je predstavljena jedna tema. U programu Rijeka budućnosti sudjelovali su učenici dvije srednje škole s područja Mlake, srednje škole za elektrotehniku i računalstvo, te elektroindustrijske i obrtničke škole, kao i njihovi mentori u suradnji sa IN klubom inovatora Rijeka. Tu je najbitnija stvar da smo mi ove inovacije razvijali u vrijeme pandemije i u vrijeme dok smo radili online. Dakle, mi smo više manje s učenicima online sve dogovarali i onda u jednom trenutku kad se otvorio onaj prozorčić da možemo doći u školu, onda smo to finalizirali, pripremili i sudjelovali na izložbi. Završnu izložbu u predstavljanju susjedstva Turnić-Mlaka imao je i analogni fotofilm klub. Radi cijele ove trenutačne situacije nismo mogli radionicu započeti ranije, pa smo okupili polaznike ovih mjesec dana i sa njima prošli sve nekakve osnove analogne fotografije, te smo im evo dali priliku da nauče razvijati film i uvećavati fotografije i njihove smo radove u konačnici izložili. U sklopu radionice pneumorobotike studentica s Riječkog pomorskog fakulteta Antonija Grgić i mentor Davor Andrić sa Zagrebačkog arhitektonskog fakulteta izradili su 4 inovacije. Po uzoru na meke robote koji su obično malog mjerila oponašaju živa bića, probali smo napraviti nešto malo većeg mjerila od mekih robota, od jeftinih materijala sa pokretano ručno upravljano na električne pumpe za zrak. Izložba se utorkom i petkom do kraja prosinca može pogledati u zgradi INE u ulici Milutina Barača. U umjetničkom paviljonu Juraj Šporer u Opatiji otvorena je izložba Romantično srce Opatije, kojom se obilježava 175 godina opatijske perivojne arhitekture i 70 godina kontinuiranog institucionalnog održavanja opatijskih perivoja. Osnutak današnjeg parka Anđelina, koji je postao temelj i primjer za sve ostale opatijske gradske perivoje i vrtove, može se reći da je danas romantično srce Opatije, mjesto ugodnih šetnji u svakogodišnje doba. Ove godine svih 10 gradskih perivoja obilježeno je i informativnim pločama. Izdali smo vodič, knjigu o opatijskim perivojima i to na hrvatskom jeziku i na engleskom jeziku. Danas ništa bez interneta, pa je isto tako izvedena jedna izvrsna interaktivna mrežna stranica Opatijska kolajnica. Zaključujemo sa ovom prekrasnom izložbom. Dakle, htijući približiti vrijednosti opatijske perivojne arhitekture, koristili smo različite medije, a doista sve posjetitelje i stanovnike pozivamo da ih razgledaju. Izgled parka Anđelina oblikovao je prije 175 godina Karl Schubert, ravnatelj Bečkog carskog kraljevskog društva za izgradnju parkova. Prilikom uređenja parka pazilo se na očuvanje i naglašavanje prirodnih značajki i vegetacije kombinirajući ih biljnim vrstama koje su donesene iz udaljenih krajeva svijeta, a koje su, zahvaljujući povoljnoj opatijskoj klimi, ovdje pronašle svoj drugi dom. Magnolije, bambusi, sekvoje, cedri, akube, žumare, ginko i drugo egzotično raslinje. Tvrtka Parkovi trudi se na najbolji mogući način očuvati biljnu raznolikost parka.
To je jedno bogatstvo i svaki perivoj je jedan biser u toj kolajnici. Prezentirali smo javnosti i vidite da smo shvatili da je to jedan veliki potencijal, jedan veliki turistički brend koji imamo u rukama, a pogotovo je to potvrdio i ovogodišnji advent, najljepši advent uz more. Sve parkove i perivoje moguće je vidjeti na jednom mjestu i to na izložbi Romantično srce Opatije putem filma koji pruža i jednu novu perspektivu viđenu iz zraka. Riječ je o 175 godina u stvari opatijskih perivoja, 70 godina institucionalnog uređivanja opatijskih perivoja i opatijskih parkova. Kad budete ušli i pogledali izložbu, vidjet ćete sa vaše lijeve strane u stvari povijest opatijskih perivoja i onda ide kronološki sadašnjost i budućnost zelenih površina u Opatiji. Izložbu u umjetničkom paviljonu Jure Špore, Romantično srce Opatije, možete pogledati do 11. siječnja 2021. godine, a ulaz je slobodan. Velikodušna djela, uloženo vrijeme, trud, vještine i znanje koje volonteri ulažu u razvoj zajednice, pokreću pozitivne promjene i čine svijet boljim mjestom za život. Najboljim volonterima Liburnije danas u Opatiji dodijeljena zaslužena priznanja. Udruga Žmergo, Gradsko društvo Crvenog križa Opatija i Udruga za razvoj kulture mladih Kulturni front dodjeljuju povodom Međunarodnog dana volontera priznanja najboljim volonterima Liburnije u 2020. godini. S ciljem promocije i razvoja volonterstva, prepoznatljivosti volontera i vrednovanja njihovog doprinosa zajednici, sukladno natječaju za najvolontere Liburnije Voli. Danas je jedan poseban dan, inače znamo da je ovo mjesec adventa, međutim u ovom ozračju posebno smo svi skupa sretni, veseli, ponosni da ima onih ljudi u zajednici koji daju svoje vrijeme, daju svoje znanje, a ništa za uzvrat ne traže. To su volonteri. Volontarizam je sigurno ono što čini društvo bogatijim, oplemenjuje ga. Titula volonterke Liburnije za 2020. dodijeljena je Ivani Jeterović iz Planinarskog društva Opatija, a pripala joj je i titula koordinatorice volontiranja i volonterke Lovrana. Moram priznati da sam doista bila iznenađena tolikim brojem priznanja. Znala jesam da su me prijavili, ali nisam se uopće nadala priznanju, jer eto, taj volonterski rad je često i nevidljiv. Ali lijep je osjećaj dobiti priznanje kao nekakav poticaj u daljnjem radu. U kategoriji volonterke Matulja priznanje je dobila Izabela Purić-Lelek, koja dnevno i po 4 sata volontira u udruzi osoba s invaliditetom grada Opatije. Pa evo, iskreno iznenađena sam da sam dobila nagradu čak i ove godine, jer prošle godine sam bila dobila nagradu od udruge Smart za volontera godine Primorsko-goranske županije. U udruzi invalida sam već 4 godine. Jednostavno taj dio kreativnosti, stvaranja i toga svega me ispunja i drago mi je da to mogu prenijeti na tu moju djecu koja stvarno uživaju. Gordana Novak volonterka je u gostima, naime živi u Rijeci, a volontira u Gradskom društvu Crvenog križa Opatija. Zaista se čovjek osjeća radosno i plemenito i ono što mislim da svaki građanin bi mogao jedan dio svog vremena posvetiti društvu na bilo koji način, mislim da bi onda društvo raslo, a i mi sami rastemo. Zaista je to posebno lijep osjećaj kada vidite da ste pomogli nekome koji su itekako zahvalni na toj pomoći. Natječaj je nekakav nastavak sajma volonterstva koji se provodi već nekoliko godina. Zaista nam je bila želja da istaknemo pojedince koji su izdvojili svoje vrijeme, trud, energiju da bi činili Liburniju ljepšim mjestom za življenje. Među nagrađenima je i naša kolegica Dolores Vlahov-Paulić i to za promociju volonterizma i podrške volontiranju u emisijama u programu Kanala RI. Kaže se, ako nije objavljeno u medijima, kao da se nije dogodilo, rekla je Đana Pahor. Zato je ove godine u nagrađivanju volontera ustrojena i kategorija doprinos zajednici i volontiranju od strane medijske promidžbe, odnosno novinara. Ove godine je to naša Dolores Vlahov-Paulić koja nas godinama prati na svim akcijama, što znači da s posebnom energijom, posebnom motivacijom se prate volonterske akcije, što doprinosi informiranju, ali i promicanju i organiziranju, odnosno mobiliziranju novih volontera u zajednici, na čemu evo najljepše zahvaljujem ovom prigodom.
Bilo je to sve u Dnevniku kanala RI. Ugodan vam ostatak večeri. Doviđenja.